Pozdrav svima i dobrodošli na prvo, nadam se ne i posljednje u nizu mini predavanja udruge Biom, čiji je cilj predstaviti vam vaše pernate susjede, odnosno najčešće vrste ptica koje biste ovih dana mogli primijetiti kroz svoje prozore i na svojim ulicama. Ovo mini predavanje je osmišljeno u sklopu projekta Gradski prozori u prirodu, u sklopu kojeg inače organiziramo javna promatranja ptica na Zagrebačkoj Savici u parku Maksimiru, a u trenutnoj situaciji mogu poslužiti svim ptičarima početnicima kao vježba i podrška za ptičarenje s prozora. Najprije jedan mali uvod. Budući da nas je trenutna situacija osudila na domove, ne možemo iskoristiti puni potencijal ovih prekrasnih proljetnih dana. No to ne znači da nikakav oblik uživanja u prirodi nije moguć. Sigurno ste primijetili da su vaši leteći susjedi posljednjih tjedana vrlo glasni i aktivni. Oni koji sele su se vratili sa svojih zimovališta i počeli sa gnjezđenjem. Proljeće je idealno za promatranje ptica, pa makar samo s prozora. A ovako vam izgleda pogled s mog prozora. Ne vidim baš puno prirode, no svejedno sam u zadnjih tjedan dana s prozora zabilježila čak 16 različitih vrsta ptica. Ovisno o tome gdje živite, možete imati nešto lošiji, ali i puno bolji rezultat od ovog mojeg. Ispod sam vam izlistala neku standardnu opremu za promatranje ptica, bilježnica, dalekozor, fotoaparat i naravno vodič za prepoznavanje vrsta. Ako ste novi u promatranju ptica, vjerojatno nemate kod kuće dalekozor, a možda ni aparat, ali to vas definitivno neće spriječiti jer su kod promatranja ptica ipak najbitnije vaše oči i uši. Većina ptica se kao i mi najviše oslanja na osjet vida i sluha, te su najaktivnije danju, najčešće rano ujutro, pa nam ih je zbog toga vrlo lako uočiti. Glasanjem se vrlo dobro mogu razlikovati i to je možda najpouzdaniji način za njihovo opažanje. Također, ako nemate vodič za ptice, možete se poslužiti i ovim web stranicama. Prva je Bird ID stranica s testićima za vježbu prepoznavanja vrsta uz pripadajući vodič, uglavnom na engleskom, ali dio je na hrvatskom i planira se dodatan prijevod. Zatim stranica Xenocanto, baza glasanja ptica na kojoj možete pronaći glasanja vrsta iz cijelog svijeta. I na kraju Atlas gnjezdarica grada Zagreba, posebno koristan Zagrepčanima, ali sve vrste koje se ondje mogu pronaći su uglavnom česte vrste gradova i naselja i lijepo su u njemu opisane, uz fotografije. Naravno, pomoć u prepoznavanju vrsta vam mogu pružiti i ova mini predavanja, a danas ćemo obraditi prvih 5 vrsta. Serijal započinjemo sa skupinom koju je vrlo jednostavno prepoznati i po glasanju i po izgledu, golubovima i grlicama. Budući da oni nisu teški za raspoznavanje, pričat ću malo više o zanimljivostima iz njihovog suživota s ljudima. Općenito radi se o srednje velikim, zbijenim pticama male glave kojom karakteristično klimaju dok hodaju. Imaju jake i izražene prsne mišiće i odlični su letači i navigatori. Hranu pronalaze uglavnom na tlu. Zanimljivo je da za razliku od ostalih ptica mogu usisavati vodu u usta i zbog toga piju s kljunom spuštenim uz vodu, bez pticama karakterističnog zabacivanja glave unatrag. Roditelji iz ove skupine ptica svoje ptiće hrane takozvanim ptičjim mlijekom, posebnom gustom bijelom smjesom bogatom mastima i proteinima koju izlučuju u volji. Vrlo je logično da započnemo s jednom od najpoznatijih i najuočljivijih gradskih vrsta, gradskim golubom. Ne znam jeste li se ikada zapitali zašto je gradski golub toliko široko rasprostranjena i učestala vrsta koju danas možemo zateći u gradovima u cijelom svijetu. Stanarica je koju možemo vidjeti čitave godine, a glasa se svima dobro poznatim grlenim gukanjem koji zvuči ovako. Naša zajednička povijest s golubovima je vrlo duga, a forma koja danas nastanjuje gradove i koju se i dalje uzgaja potiče od vrste divlji golub. Ovako izgleda originalni golub. Divlji golub je vrsta koja se gnijezdi kolonijalno na liticama i u spiljama, a divlja jata s pokojom pridruženom gradskom jedinkom još uvijek nastanjuju mediteranske obale. Najstarije pronađeno spominjanje pripitomljavanja golubova nalazimo na tabletima iz Mezopotamije starima 5000 godina. A procijenjeno je da je čovjek pripitomio goluba već u neolitiku, znači prije čak 10.000 godina, što čini goluba jednom od prvih pripitomljenih vrsta. Čovjek je isprva golubove uzgajao za hranu, a kasnije je otkrivena i njihova sposobnost da nepogrešivo navigiraju do mjesta na kojem su se izlegli.
pa se tako od otprilike 2500. godine prije Krista pa do modernih vremena koriste kao pismonoše. Danas se još uvijek uzgajaju iz hobija, te kao trkači golubovi za natjecanja. Najskuplji trkači golub na svijetu prošle godine u Kini prodan za čak $1,4 milijuna. Golubovi su stoga s nama već jako dugo, a odbjegle se jedinke od kada im je to moguće, nastanjuju na ljudskim građevinama i nastavljaju živjeti s nama, budući da zidovi zgrada imitiraju njihovo prirodno gnjezdilište spilja i litica, a nemaju strah od ljudi i lako uz nas pronalaze hranu. Obje ove forme vam zasigurno izgledaju poznato. Sive ptice s karakterističnim tamnim prugama na krilima i mrljama zeleno-ružičastog odsjeja na vratu. Današnja gradska jata sadrži jedinke koje mogu izgledati kao originalni divlji golub, ali i različite druge prošarane i raznobojne varijante koje su nekad nastale uzgojem, poput ove na slici lijevo. Gradskog je goluba bitno razlikovati od jedne druge vrste, goluba grivnjaša. Vrsta koja se ne gnijezdi kolonijalno, već parovi zauzimaju teritorije i grade neuredna gnijezda u obliku platformi od pruća na stablima. Zamjetno je veći od gradskog goluba i ima na vratu karakterističnu bijelu mrlju po kojoj je dobio ime grivnjaš. U letu mu se jasno ističu bijele pruge na krilima, a često i ta mrlja na vratu. Ova se originalno šumska vrsta recentno proširila na staništa bliže ljudima i danas nastanjuje brojne gradske parkove i rubove grada, uglavnom u kontinentalnoj Hrvatskoj, dok zime provodi uglavnom u primorskoj Hrvatskoj. Parovo je često lako vidjeti kako zajedno šetuckaju travom u potrazi za hranom ili sjede u krošnjama ili na žicama. Glasa se peterosložnim gugutanjem, hu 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 hu, frazom koju često ponavlja više puta bez stanke, a zvuči ovako. Sljedeća na redu je gugutka, potpuno pješčano-siva ptica s karakterističnom crnom ogrlicom na vratu. Glasanje joj se sastoji od 3 sloga koja se obično ponašaju frazom kupuj kruh, koja zvuči ovako. A ima i vrlo karakterističan letni zov koji zvuči ovako. Ljudi ju često pogrešno nazivaju grlicom. Meni se isto znao maknuti jer sam joj to ime naučila prije nego što sam se počela baviti pticama. Razlog tome je što prije 100 godina u Hrvatskoj gugutke uopće nije bilo, a mnogo je češća bila vrsta koja se zapravo zove grlica. Ova ovdje. Prava grlica ima crno-bijele prugice na vratu i pokrovna pera krila išarana tako da nalikuju kornjačinom oklopu. Glasa se oštrim predanjem, tur, tur, po kome je dobila latinsko ime, a zvuči ovako. O čemu se tu radi, odnosno kako je došlo do zamjene imena? Prava grlica je europski starosjedilac i nekada je bila vrlo čest stanovnik poljoprivrednih staništa u okolici sela i naselja. Gugutka je pak originalno indijska vrsta, koja je započela širenje Europom tek početkom 20. stoljeća i od tada je povećavala svoju rasprostranjenost za otprilike 40 km godišnje. Kod nas se prvi put pojavila 1920. i od tada je uspješno nastanila gradove i naselja, te je s njihovih rubova djelomično potisnula od prije prisutnu grlicu. Gugutka je nešto otpornija vrsta jer je prilagođena na raznolikiju prehranu nego grlica, zbog čega može pronaći hranu i tijekom zime, pa ne seli na jug, produžujući si time gnjezdeću sezonu i izbjegavajući stradavanja tijekom selidbe. Njezina nedavna prilagodba na suživot s ljudima daje joj dodatnu zaštitu, pa joj brojnost i dalje raste. Grlica je danas vrlo osjetljiva zbog klimatskih promjena, korištenja pesticida u poljoprivredi i čestog stradavanja na selidbi, pogotovo u krivolovu, pa joj brojnost stoga opada. Budući da se gugutka nedavno zbližila s ljudima, a bila im je dovoljno slična grlici, na kraju je grlici i ukrala ime. To bi bilo to za ovu mini epizodu. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, nastavite nas pratiti na Facebooku i web stranici udruge Biom,
a do idućeg puta vam želim ugodno i uspješno ptičarenje od doma.